Županiji Hercegovačko-neretvanskoj bilo je pozitivno 5 uzoraka, 3 pozitivna u Konjicu i 1 u Mostaru, te 1 novi slučaj u Čitluku. Do sada je izdato po izvješću županijskog sanitarnog inspektora 1601 rješenje, od toga 115 rješenja sa jučerašnjim danom. Ja vam moram reći da Sveučilišna klinička bolnica Mostar trenutno zbrinjava 8 bolesnika od COVID infekcije. Jučer smo imali manjih tehničkih radova, dakle ispred naše COVID bolnice smo postavili jedan trijažni šator u smislu pripreme trećeg stupnja pripravnosti ukoliko bi potrebe za dolascima COVID pozitivnih bolesnika bile veće. Evo za sada to je sve što vam mogu reći iz prve ruke.